Glava 6. Hodite da se vratimo ka Gospodu, jer On razdrije i iscijeli će nas, rani i zaviće nas. Povratit će nam život do dva dana, treći dan podignuće nas i živjet ćemo pred njim. Tada ćemo poznati Gospoda i sve ćemo ga više poznavati, jer mu je izlazak uređen kao zora i doći će nam kao dašt, kao pozni dašt koji natapa zemlju. Što da ti učinim, Efraime? Što da ti učinim, Judo? Jer je dobrota vaša kao oblak jutarnji i kao rosa koja u zoru padne pa je nestane. Zato ih sjekoh preko proroka i ubijah riječima usta svojih i svjetlost sudova tvojih izide. Jer je meni milost mila, a ne žrtva, i poznavanje Boga većma nego žrtva paljenica. Ali oni prestupiše zavjet kao Adam, tu me iznevjeriše. Galat je grad onih koji čine bezakonje, po njemu su krvavi tragovi. A družina je svećenička kao četa koja dočekuje ljude, ubijaju na putu u Sihem, čine grdilo. U domu Izraelovu vidim strahotu, ondje je bludničenje Efraimovo, Izrael se skvrni. I tebi je, Judo, pripravljena žetva, kad vratim roblje naroda svojega.